Buduće bosansko-hercegovačke hadžije danas su u 24 autobusa krenule ka Uhudu, gdje su posjetili ovo općepoznato mjesto u historiji islama. Po dolasku na Uhud budućim hadžijama i hadžinicama obratio se izaslanik Ureda za hadž i umru Izet Efendije Čamđić. On je sa ovog mjesta uputio nekoliko važnih poruka. Mi ovdje ne dolazimo učiti historiju bitke. Mi smo to naučili, kako rekao Humekteb, mi ovdje dolazimo uzeti pouku. A ako bismo najkraće tu pouku mogli sročiti u najmanje riječi, u samo jednu rečenicu, ja bih rekao da je pouka ovdje, kad god u životu daš prednost prolaznom nad vječnim, očekuj neuspjeh. Je li to poruka odavde? Molim Boga da uzmemo tu pouku i da se u skladu s njom ponašamo. Nakon obraćanja, hadžije su obišle čuveno brdo strijelaca, a potom su obišli Mezaristan gdje su ukopani šehidi Uhuda. Posljednja lokacija na kojoj danas boravi buduće hadžije iz Bosne i Hercegovine ovdje u Medini je kultna, dakle, Mesdžidu Kuba džamija, odnosno Mesdžidu Kuba. To je džamija koja se zapravo smatra prvom izgrađenom džamijom u islamu u vrijeme poslanika Muhammeda alejhi selam i prema historiji islama. Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovdje je postavio kamen temelja, nakon čega je proveo 15 dana ovdje na ovoj lokaciji, u ovoj džamiji, čekajući da se Hazreti Alija dakle dođe iz Mekke u Medinu i da učini hidžu. Ovo je zapravo danas i posljednja lokacija koju smo posjetili nakon što smo boravili na Uhudu, nakon što smo boravili na brdu strijelaca, nakon što smo boravili blizu, odnosno pored mezarja koji su ukopani ashabi koji su poginuli u bitci na Uhudu i svakako u kojem je ukopani Hazreti Hamza. Nakon toga smo išli u Kibletein džamiju, dakle džamiju sa dvije kible, a evo posljednja lokacija na kojoj su današnje hadžije, na kojoj su danas hadžije boravile, jeste dakle Mesdžid Kuba džamije. Sve proteklo u najboljem redu, hadžije su dobro i zdravo i mi se sada nakon što klanjamo dva rekata iz ove džamije vraćamo prema našim hotelima, odnosno prema samom platovu gdje se nalazi harem poslanikove džamije gdje smo smješteni. Hadžije su u obje džamije klanjale po dva rekata, osvježile se zemzem vodom, a potom uputile ka hotelima. Podsjećanja radi, već od ponoći naše hadžije počeće organizovano da posjećuju časnu revdu, a to će trajati tokom cijelog sutrašnjeg dana.